Jedna od najvećih i najpoznatijih pučkih fešta Istre, Kamfanarska Jakovlja, tradicionalno će se održati posljednje subote 7. mjeseca ove godine u svom 34. izdanju. Subotnjem programu Jakovlje prethode razni sadržaji tijekom Šetimane od Jakovlje, koja je krenula u ponedjeljak i to programom Kino na sajmištu. Na sam blagdan Svetog Jakova 25. srpnja uslijedit će otvaranje izložbe radova kamfanarskih umjetnika Dušana i Marka Puhara u galeriji Malenica. Petak, dan uoči glavnog programa Jakovlje, rezerviran će biti za sportske aktivnosti i to rekreativnu biciklijadu u kojoj svakog sudionika očekuje atraktivna majica Jakovlje te nogometnu utakmicu između veterana i seniora. A večer će u parku Istarskog vola biti u znaku kviškog nadmetanja u znanju, između ostalog o istarskim volovima i to u pub kvizu na otvorenom. Bogati raznolik program koji će se odvijati tijekom čitavog tjedna uoči centralnog dana fešte, subote kulminirat će jedinstvenom smotrom istarskih volova. Ovogodišnja smotra istarskih volova pokazati će sve ono najljepše što trenutno imamo na području uzgoja istarskog vola. U konkurenciji će sudjelovati 20 volova. Imat ćemo i dodatno jednog, reći ćemo to, gosta iz Primorsko-goranske županije, jednog vola sa otoka Krka i volovi će se tradicionalno ocjenjivati u kategorijama ljepote, poslušnosti i težine, a ono što želimo naglasiti da ove godine ponovno imamo u programu prezentacijsko oranje, tako da ćemo imati prilike vidjeti oranje s volovima, što proteklih godina nismo bili u mogućnosti u okviru Jakovlje pokazivati. Subotnji program kreće Svetom Misom u 11 sati, a ulice će Kamfanara već od jutra ispuniti izlagači koji stižu s istarskim suvenirima i domaćim proizvodima. Od 16 sati u parku Istarskog vola otvara se sajam lokalnih proizvoda i starih zanata. Nakon smotre zabava će se nastaviti do dugo u noć uz glazbeni program za kojeg će se pobrinuti Neno Belan i Funbox Band. Ovogodišnja Jakovlja 34. po redu još će jednom sa ovog našeg parka Istarskog vola poslati apel i potrebu da se svi zajedno angažiramo na spasu uzgoja istarskog vola, istarskog goveda uopće. Zadovoljstvo mi je što smo kroz ove, sve ove godine zapravo zajedno sa Istarskom županijom, sa ministarstvima svojevremeno postigli ipak značajne rezultate i što je danas situacija bitno drukčija no prije 34 godine kad je Jakovlja započinjala. Više informacija o svim programima možete saznati na web stranici www.kamfanar.hr ili www.visitkamfanar.hr.